najveći katastrofa u povijest industrije lijekova tijekom koje je rođeno više od 10.000 beba s ozbiljnim deformitetima, nepravilno razvijenim organima, nedostacima udova, a nebrojeno ih je umrlo u maternici ili prvoj godini života. O čemu se radi? Kasnih 50-ih godina pojavio se lijek talidomid koji je bio sedativ, preporučivan trudnicama. Trudnice su ga uzimale zbog nesanice, jutarnje mučnine, povraćanja i sličnih simptoma, a lijek se mogao dobiti i bez recepta, tako da i u zemljama gdje nije bio na recept moglo se do njih doći, tako je nekoliko desetaka Amerikanaca došlo do talidomida, kupili su ih u Europi, ali tamo nije bio na recept, odnosno uopće nije bio dostupan. Znači, radi se o tome da je do studenog 61. godine primijećeno da se rađaju djeca bez ekstremiteta i sa silnim problemima. S tim što je prvo dijete koje su primijetili da se rađa, to je bilo već 56. godine. Međutim, evo, trebalo je skoro 5 godina da se posvete ovoj temi. Kako su primijetili? Tako da su dva liječnika u praksi, jedan Njemac, jedan Australac, vidjeli što, da je zajedničko trudnicama koje su rodile djecu s takvim problemima i deformitetima, da su zapravo uzimali talidomid. Australski liječnik je obavijestio nadležne institucije i brzo se jako reagiralo i došlo je do zabrane talidomida u roku nekoliko mjeseci. 62. godine, talidomidska tragedija je izbjegnuta u Americi. Izbjegnuta je zato što je jedna savjesna osoba, farmakologinja, liječnica, biokemičarka, Frances Kelsey, radila u to vrijeme u Food and Drug Administration, njihovoj zapravo agenciji za hranu i lijekove, i ona nije odobrila farmaceutskim kompanijama stavljanje talidomida na američko tržište, bez obzira što je bio veliki pritisak na nju i što je u 21. zemlji već talidomid bio odobren. Pokazalo se zapravo da je u Americi bilo svega 17 djece rođeno sa tim teškim deformitetima, a u nekim zemljama su bile na tisuće, pogotovo u Njemačkoj, Australiji i još nekim zemljama. U Španjolskoj je čak i 60. godina naknadno još talidomid bio na listi lijekova koji se mogu koristiti kao sedativi. 62. godine predsjednik Kennedy je odao veliko priznanje, dao predsjedničku nagradu za istaknuto zalaganje za saveznu civilnu službu. Frances Kelsey je zapravo bila heroina koja je doslovce do kraja svog života, a radila je u Food and Drug Administration ustanovi do svoje 90. godine, umrla je u 102. godini života. Nakon toga su se pooštrili propisi i uvedene su nove regulative u Americi i u cijelom svijetu, a 1977. godine u Americi su donešene smjernice da se žene isključe, žene koje su u reproduktivnoj dobi, isključe iz kliničkih istraživanja. Međutim, 80. godina se je popustilo, zapravo ti su kriteriji nešto smanjeni, zato što se smatralo da ipak žene trebaju sudjelovati u kliničkim istraživanjima, ali s velikim oprezom.